obilazi sve ljepote naše Bosne i Hercegovine. Danas se nalazimo na lokaciji u Kruševu, cesti koja je prije par godina izgrađena na relaciji Kruševo-Polog. Jedan drugi cilj je te ceste, no danas o tome nećemo pričati. Danas ćemo govoriti o novom Luna Parku koji se otvara ovdje na ovoj lokaciji u Kruševu. Luna Park za svu djecu, gdje ima svakojakih sadržaja, a što ćete se uvjeriti kroz ovaj prilog što smo ga danas tu radili. Evo, recimo, odmah nailazimo na jednu kanticu. U kantici se nalazi šarafciger. Evo, da se uvjerite. Djeca, znači, kad dođu, ovo je posebno namijenjeno baš za mušku djecu. Djeca, znači, kad dođu, uzmu kanticu, uzmu šarafciger u ruku i mogu se igrati, mogu šarafcigerom vrtiti po kantici. Također, evo, vidimo, tu je i jedna papuča u Luna Parku, pa ako neko bude želio ostaviti svoju obuću, a dobiti zamjensku obuću, to također može. Nadalje, evo, vidite, što je ovo? Ha, ovo je kao frisbee, da nije ovo bumerang. Je isto bumerang, ono, baciš ga, on se vrati. Evo. Bacili smo ga, ali ovaj se nije vratio. Ali dobro, idemo mi dalje da vidimo što još tu ima. Evo, vidite, ima guma od bicikla, šlauf. Djeca mogu doći i kotrljati gumu. Vidite kako se to kotrlja. To su čudeca jedna. To, djeco, nigdje drugo nemate. Samo ovdje u Kruševu. Novi Luna Park. Evo, ako se zaželite odmarati, možete, tu je, evo, vidite kako se on lijepo okreće, pogledajte to samo. Evo, mi ćemo sjest. A vi možete doći i ležati, odmoriti malo baš. Evo, ima tu svega i svačega. Ima. Za svako ponešto tu ima. To vi još niste vidjeli. Evo. Evo. I mlijeko. Zbrego. Trajno. Nećemo njima reklamu raditi. Jer su još aktualna dešavanja s kancerogenim mlijekom. A nema potrebe njih reklamirati. Zato ćemo mi neke druge proizvode reklamirati, jel' tako? Evo, recimo, pogledajte ove ležajeve. Ovo ni u talijanskim najpoznatijim salonima namještaja ovako nešto nema. Pogledajte. Nema trosjek. Bio je nekad, ali dobro, nije bit. Sad ima fotelja, ima dvosjek. Ne treba više. Troje djece dođe, jedno će u fotelju, dvoje mogu u dvosi. Evo, tu je i tanjurić. Kolega, molim vas, možete zoomirati tanjurić. Evo, imate odakle i jest. Pogledajte dole, još razno raznih sadržaja. Mi jednostavno ne možemo sve to obaći, svu tu ljepotu. Ovakav Luna Park, pa ovoga nema vjerojatno ni u Njemačku. Kako je Njemačko, nema ni u Kanadi. Evo, ima iza gospođe, može i muška gospoda, šta, ako želi čistiti, doći čistiti, jel' tako, šta? Šta još ima? Ima, evo, ima bočica, ima čašica, ma nema se da nema. Pogledaj, evo ga, ako se neko želi baviti, ne skokom uvijs kao Blanka Vlašić, nego skok s motkom ko Sergej Bubka. Dođe, uzme motku, ovdje recimo ovako među ova dva kamena zabije i preskoči tamo na onaj veliki kamen, eno, onaj onda. Onda se fino otpepa, pa to su čudesni, taj Luna Park. Uskoro će navodno doći ringišt, njega još nemaju,
ali kažu da dolazi tamo negdje iz Rumunjske, odakle, nemam pojma. Tamo dakle su prije ovi naši mesari janjce ovce dovozili, ali više ne iđe u Rumunjsku po tu robu, sad iđu u Albaniju. Ali evo, s Rumunjskom i dalje ima naša domovina dobru suradnju, pa će nastaviti i dalje tim putem. Što je ovo, nešto kupi, nešto prodaj, neka nagradna igra. Znači ima i nagradnih igara tu. Možete osvojiti i nagrade. Sad, kakve nagrade, nismo danas u prilici vidjeti ovog vlasnika. Luna parka, on je navodno otišao po još nekih sadržaja tu okolna sela, ali uskoro kad dođe bit će još toga tu, pa nema čega nema. Evo, pogledajte ovo. Ovo je dio od Lopate. Ove ste u Mostaru prošle godine, u ovo od ova godine, znači kad onaj snijeg pao, prodavale po 24 marke. Evo, vidite kako su završavale. A snijeg opet može past, ali neka pada. Nećemo sad o snijegu. Nama je danas bio cilj predstaviti najnoviji Luna park u Hercegovini, tu u Kruševu. Vjerujemo da smo vam uspjeli približiti svu tu raskoš, svu tu ljepotu i da zasigurno nećete požaliti kada dođete, kada to vidite, kada se svojim očima uvjerite u sve to. To će vas jednostavno fascinirati. Ja vam to ne mogu opisati, ja sam toliko zadivljen. Evo, kolega je rekao, ja neću ići čitav dan, snimat ću ovdje ovo. Pogledajte ovu čizmu, pogledajte majke. Super čizma. Je da je zelena, ali šta ima veze? Ma dobra je zelena boja. E, onaj. Ništa, evo, za danas toliko od nas, uz najljepše pozdrave iz Kruševa i poruku, i to je moja voljena Bosna i Hercegovina. To smo mi. Ćao!